Prilaze Sarajevu,
granične prijelaze i stranke. Imamo informacije s terena da znate štavarskoj koordinaciji. Bradina je blokirana, kolona je se uhvatila. Trenutačno je 5-6 km, bit će onaj 150 duha. Helikopteri kruže iznad Bradine. Tuzlanska petlja je blokirana. Posavskoj županiji naš suradnik Ante Bautić isto ide na danas na pregovore u njihovu vladu Posavske županije. Isto traži ovakvi sastanak. Naše 4 podružnice zaboravljenih branitelja donijeli su svoje odluke. Ljubuški po običaju svom oni su planirali pijaču i Goricu da se blokira. 3 općine da blokiraju Goricu, a oni će sami pijaču. Međutim, informacije koje dobija od njih ne daje im policija da dođu na pijaču. A oni se s njima već guraju, da znate. Već se guraju. Hoće li Krošomu doći, neće li, ja ne znam, uglavnom, oni su skasili doći na pijaču. A mi, podružnice, široki, pošto je donijeli su odluku da mi idemo u prosvjede, u pokretu. Naš je prvi potez doći u vladu Županije Zapadno-Hercegovačke da ovdje zatražimo određene odgovore. Zašto nije došlo do zakazivanja hitne sjednice zatvorskog doma 28.2. Što je učinio HDZ Bosne i Hercegovine po tom pitanju? Iako znamo da muš neće. Mi želimo iz usta predstavnika naše zakonodavne i izvršne vlasti županije čuti što su oni učinili sa svoje strane da dođe do zakazivanja te hitne sjednice. Jer sad smo tu gdje jesmo, vjerujte, neće se branitelji lako povući danas sa punktom. Kakve su njihove informacije od strane HDZ-a, zašto hitna tematska sjednica nije zakazana do danas do 10 sati, imajući u vidu da su oni dio vladajuće koalicije. Beliću, vi možete sada svoje strane slobodno recite šta god mislite da ljudi znaju, ove su mediji, Bljesak, Široki. Evo ja vas sve pozdravljam, a 70% vas poznaje imenom i prezimenom, a ovako naličio, zna vas sve. A imeno je prezvano, znači kad kreni reda, pozna vas. I evo, od kad sam ja ovdje i kad je u pitanju provedba propisa dopunskih prava, svima vama ili većina od vas i surađuje da je bilo kakav problem na terenu, rješavamo to promptno. Ja vas mogu informirati da je Klub Hrvatskog naroda pokrenio inicijativu za održavanje tematske sjednice na Domu naroda i stavljanje na dnevni red zakona o razvojačenim braniteljima, gdje bi se definirala i ova prava za koje se vi borite. Međutim, taj prijedlog Kluba Hrvatskog naroda, o tom govori, na Domu naroda nije dobio potrebitu većinu. Nije dobio dovoljan broj ruku, mislim da je Vlado Bore nazočio i Drago Brbalac i Franjo Prsić, da se od toga ne dolazi. Također je klub Hrvatskog narodnog sabora u parlamentu federacije 12+4, imamo 12 zastupnika Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, 4 zastupnika Hrvatske demokratske zajednice 1990. ko bi poslao prijedlog predsjedavajućem parlamenta da se organizira i hitno održi sjednica, ja imam taj akt, a mislim imate ga i vi, Vlado, sjednica tematska izvanredna u parlamentu, kad je u pitanju zakon o razvojačenju, kad je u pitanju prava razvojačene branitelje. Međutim, i taj prijedlog Kluba Hrvatskog narodnog sabora uopće nije razmatran na sjednici parlamenta, niti je pokrenuta ta inicijativa. Također bio je jedan prijedlog od strane SDP-a, ja neću ulaziti u pojedinosti, SDP je trenutačno sad pripada oporbi, nije vladajuća većina i naravno da vladajuća većina ima svoja pravila po
ponašanja kad oporbeni zastupnici predlažu nešto. To je isključivo stvar vladajuće većine. To je neka kronologija koju ja mogu ovdje reći ovi, kad je u pitanju ova događanja u dva doma federalnog parlamenta, Domu naroda i zastupničkom domu. Ovi, jesam bio precizan, Vlado, kad sam govorio o ovom, evo ja sam tu, pošto je Vlado oba puta razočio gore, ovi, ja nisam, kaj se o tom raspravljalo i... Evo, ja mu samo to reći, znači to je ministar rekao sve bilo tako, znači HDZ je klub poslanika Hrvatskog naroda, u Domu naroda gdje je HDZ količina tu i 90-ka i ove poslanici Hrvatskog naroda, oni su donijeli zaključak, manifestiraju mene drage u Domu naroda koji traže hitnu tematsku sjednicu za naša prava. Taj zaključak nije usvojen voljom većine, iako je u Domu naroda, to imaju tri naroda i ostali. Znači nije prošao u tom domu. HDZ je pripremio jedan zahtjev da se održi hitna tematska sjednica u zastupničkom domu za nas, za naša pitanja. I taj zahtjev je bio spreman, ima ga Bejić, imamo ga i mi. Međutim, taj zahtjev nije došao na dnevni red iz razloga što je Damir Maš ispred SDP-a podnio amandman da se ukidaju prefiksi Hrvatske šume, Hrvatske Herce Bosne, elektroprivrede i hrvatski zastupnici su napustili, znači HDZ je često tu sjednicu što je ispravno, što podržava i tako dalje. Znači to su bili pokušaji HDZ-a i kluba Hrvatskog naroda da se zakaže za nas sjednica da se ove rasprave. To je učinio HDZ. Međutim, nas interesira, ministre, ovo zadnje događanje, znači 10.2. dat je rok vladajućoj koaliciji, zakon na izvršnoj vlasti, da se zakaže sjednica do 28.2. do danas. Znamo pouzdano da Mušić nije htio. Ali nas interesira javno, za nas najviše da iziđemo, kažemo što je učinio HDZ kao član vladajuće koalicije da bi se ona zakazala. Je li išta učinjeno po tom pitanju? Ako vi nemate informacija, možemo zovniti s ovog mjesta Boškovića, on se vama vjerovatno javi pa da javno zna što su oni učinili. Bio je kolega iz Zatičkog doma jučer, Jozo Bagarić, Ismet Osmanović iz PDZ-a, gdje je meni Vesna Švance rekla jučer, zvala sinoć, kaže, bio je Jozo Bagarić, ovaj je Osmanović povukao sa sobom šerifa Patkovića, Zlikovca, gdje su oni to na brzinu nešto zvucali. Na brzinu jučer na kolegu. Tako da nije mogao Jozo Bagarić praktično ništa ni izreći. Ali mi volili znati šta kaže na to sve ovaj Mladen Bošković, dopredsjednik, jer on je bio tu, a dopredsjednik je zastupničkog doma. A vi da znate, zastupnički dom ima predsjednika Edina Mušića, SDA i dva koalicijska partnera, Mladen Bošković i Vesna Švancer. Vesna je Švancer SBB, a Mladen Bošković HDZ. Sad vi zamislite situaciju da vaš predsjedatelj zastupničkog doma neće da uvaži vaše ništa, vaše sugestije. Pita vas da ste vi do predsjednici zastupničkog doma, šta biste vi uradili da, evo to Edinu Mušiću. Ja znam šta mu ja uradim. Ali pita vas. Prema tome, Mladen Bošković ima određenu odgovornost, određenu težinu, možete li vi njega Bregiću zoviti i pitati ga šta je on poduzeo jučer i ovih dana da se sjednica zakaže. Kao dok predsjedatelj zastupničkog doma. Evo ja Vlada mogu kazati da te ljude ne polažu meni račune. Ja sam to rekao telefonski da ja ne želim više sa svoje razine i ono što je moje nadležnosti, ja sam pokrenio sve moguće. Ovi na vrijeme i to, a ja ovi ne bi dalje komunicirao, mi znamo ko saziva te sjednice, ko je dobio upit, ko je broj jedan, ovi i kakav je odnos snaga od 98, ovi koliko pripada hrvatskom narodima u tom parlamentu. O tom dijelu ne bi, a o ovim drugim svim temama kad su u pitanju razvojačeni branitelji, kad su u pitanju njihova prava, ja o tom želim razgovarati ovdje i uvijek ćete imati moj glas, javni glas, kao što ste ga imali u Zagrebu sad kad smo bili na sastanku po tome, vende da javno sam govorio o tome, na koji način je to riješila susjedna država, naša matična domovina Hrvatska i koliko se može branitelja naći u tom pravu. Evo, oni su napravili izvrsnu analizu, ja sam sugerirao i pokvarajući resornom ministru da pristupimo na isti način.
na isti način kao što je to rješavala Republika Hrvatska, da i mi to ovdje rješavamo, potpuno na isti način. Temeljitu analizu da napravimo, ja vam mogu kazati okvirno, Hrvatska ima jednu lijepu knjižicu, to je bio temelj uopće da bi pristupili izradi jedinstvenog zakona, zakona o hrvatskim braniteljima, ne samo stradalnicima i članovima njihovih obitelji. 500 i, evo ja sam neću kazati koliko tisuća branitelja u Republici Hrvatskoj, od toga koliko je meni ostalo u sjećanju iz te brošurice, 42 tisuće umrlo, 208 tisuća branitelja u radnom odnosu, 57 tisuća je nekako statusno riješeno kroz osobne ili obiteljske mirovine i 82 tisuće branitelja je bez posla i bez ikakvog statusa. Naravno, zakonodavac kad je donosio zakon, vodio se nekakvim kriterijima, od te 82 tisuće mene što je interesiralo u Zagrebu, a je Vukovarić bio na tom sastanku, od te 82 tisuće branitelja, tko to može ostvariti neko pravo i kako su to kriteriji? O kriterijima ne želim ovdje pričati, ali rečeno bi je zvanično na sastanku, da nekim brojem preliminarnim koji oni raspolažu, to je 10.000 branitelja koji će moći ostvariti neko pravo. Bez obzira što ti branitelji ne rade, bez obzira što ti branitelji nisu ostvarili pravo na mirovinu, ali u kriterijima se spominje i ta imovinska kartica kojima kuću, kojima ove nekretnine. To ja u to ne ulazim, ali sad sklon sam tom modelu na kakav način je sustava način je Republika Hrvatska riješila svoje branitelje kroz jedinstveni zakon. Isto tako sam sugerirao, a to sam rekao i u Mostaru kad smo bili objektiv kamere, da podržava zakon o razvojačenim braniteljima i da moramo kroz taj zakon, kroz ta prava zaštititi one branitelje koji su u najtežoj materijalnoj ili bilo kakvoj drugoj situaciji. Isto tako sam prenio Bukvarević to ovdje javno govore, tu su mediji to snimaju, da sam protiv toga da mi odmah pristupimo sačinjavanju jedinstvenog zakona, da moramo prije donijeti zakon o razvojačenim braniteljima, kad riješimo ta prava, a iza toga sigurno iza toga bio dvogodišnji proces kompletne analize stanja u braniteljskoj populaciji. 2 godine bi nam trebalo kao u Republici Hrvatskoj da donesemo taj jedinstveni zakon, a sad imamo 4 zakona ovdje na snazi. Onaj poznati zakon o kontroli zakon, to jest mi ga branitelji zovemo revizorski zakon, zakon o braniteljima, temeljni zakon, zakon o nositeljima ratnih odličja i zakon o prijevremenom pobojnom. Vama je poslan broj korisnika prava, kada je u pitanju ove federacije Bosne i Hercegovine. Poslato je koliko se izdvaja, ja mislim, za branitelje, oko 570 milijuna maraka. 321 milijun se ovdje izdvaja za stradalnike rata i nositelje odličja. To su nositelje odličja, ne prilaze 15 milijuna maraka na godišnjoj razini. Imamo negdje oko 119 milijuna za uplatu ratnog staža i 127 milijuna za uplatu mirovinskog staža po pitanju prijevremenog umirovljenja branitelja. Sad ono što imamo na snazi, vi znate, kad je u pitanju umirovljenja za ratne vojne invalide, 20 godina staža, 20% invaliditeta, 55 godina branitelj može ići u mirovinu, taj propis na snazi. Imam ovaj propis koji je predvidio za nezaposlene razvojačene i 57. godine da branitelj može otići u mirovinu, odnosno 8 godina ranije, s tim da je zadnju godinu proveo na Zavodu za zapošljavanje i da ima ukupno 20 godina staža, kad ubrojimo i ratni staž u dvostrukom trajanju. Uvjet je naravno da ima 3 godine rata. I ovo je 61. godina, evo, samo se mijenjaju stvari, da branitelj nema. U prvom slučaju je da 20 godina ima mirovinskog staža plus rat, a u drugom slučaju 61. ima ukupno 20 godina.
To su ti sad propisi, naravno imamo propis, ako čovjek ima 17 godina radnog staža i na zavodu je zapošljavanje, onda služba zapošljavanje, neću na čime govoriti taj propis, dokupuje branitelju 3 godine radnog staža. Zakon o razvojačeni koji je ovdje bio prošao javnu raspravu ovdje u ovoj prostoriji, vlada je razočio, daje pravo branitelju, znači materijalno osiguranje koje nije ostvario mirovinu ili nije u radnom odnosu, to je 25% prosječne ostvarene plaće u federaciji. Također daje mogućnost kupovanja radnog staža do 5 godina, naravno zdravstveno osiguranje i ostala prava, 15 prava je pobrojani, jedno pravo je dokinuto, to je pravo na braniteljski dodatak, ali dodatak za one koji su ostvarili mirovinu. U Hrvatskoj je to ostalo u njihovom zakonu, to je 0,005, tako da bi to bilo negdje na mirovinu od 700 maraka, ajde neki 40 maraka. To je dokinuto jer smo smatrali da to nije pošteno, da nekada ima ništa, da se nekom daje dodatak na mirovinu. Znači nije bio dodatak za koji se vi borite, ni dodatak u nekakvim postocima mirovinu. Ja sam razgovarao s vašim predstavnicima i evo, zbog ovoga nevremena koji je posebno zahvatilo Republiku Hrvatsku, općenito sam protivnik toga da se, to javno ovdje kaže, blokiranje granice, a mi nemamo čiju granicu blokirati, to je granicu među Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, gdje god blokiramo. Jer Hrvatska sa svojim 9 županija graniči sa Bosnom i Hercegovinom. Protivnik sam toga, podupirem izražavanje demokratske volje, traženje ovoga i kad je u pitanju prava za koje se vi borite, ja tu apsolutno stojim na vašoj strani i uvijek ću javno govoriti da se moramo izboriti za zakon o razvojačenim braniteljima i kada ću vam ovdje da je nakon moja 2-3 razgovora sa federalnim ministrom Bukvarevićom, da je i federalni ministar, barem kako je meni verbalno rekao, sve bliže toga rješenja. Ove godine je u prvom mjesecu podijeljeno negdje 7 miliona maraka, za 2018. bit će i 9. Ja nisam sklon da se ta sredstva troše na taki način, ja bih rađe udružio ta sredstva i ta sredstva implementira kroz zakon o razvojačenim braniteljima, a ne kroz jednokratne novčane pomoći. To sam javno rekao i ovdje javno govorim, rekao sam i u Zagrebu i u Sarajevu na sastanku da sam protiv. Jer je nemoguće, 23.000 branitelja se javilo po 14 dokumenta, sad zamislite 250.000 dokumenta, to je nemoguće da neko povjerenstvo pregleda i da kaže, halo, to je pošteno, mi smo to sve utvrdili od kućne liste za življenja ili kad je u pitanju imovinska kartica, kad je u pitanju porezna uprava. To je nemoguće iskontrolirati, to ima sigurno zlouporabe i ovog onoga. Ja sam pobornik da ta sredstva trošimo kroz zakon, da donesemo zakon, a i onda ako zakon bi na jedan korektniji i pravedniji način raspodijelio ta sredstva onima koji su stvarno najviše. Kad je u pitanju ovaj dio posla koji ja provodim, ja sam otvoren za svaku vrstu razgovora, na svaki vaš poziv, vaših predstavnika, ću reagirati vatrogasno i pomoći stvarno ovdje gdje je najteže i gdje je branitelju najvećoj potrebi. Evo. A podržavam da se to riješi kroz zakon i na trajno statusan način, a ne ovako, evo sami ste rekli, neko je rekao, takav jedno spara kad smo potrošili ti 7 miliona, ja ga uistinu ne znam da ovdje to postavljam, da bi mogli i tu biti jedan na prema tehničku korist, znamo koliko. Još jedno ponoviti, zbog tih ljudi, možda i naših kolega, koji su uspjeli dobiti posao i sad su zavoladani, 5 dana su negdje u Lici, možda su krenili i ono, ja sam ovdje, ja govorim, ja sam protivnik blokiranja
granični prelaz. Imamo zvanične institucije, koje su nadležne i odgovorne, a to je da treba federalna vlada, odnosno resorno ministarstvo, da pokrene proceduru, a imamo od koga prepisati, ne moramo se naprezati kako ćemo to napraviti. I ima parlament koji mora to verificirati, jer zakone sve donose se u demokratskoj proceduri u parlamentu. I to su najodgovornije institucije kad je pitanje ovo područje. Uostalom, evo još jednu rečenicu. Ako danas nemamo zakon o razvojačenim braniteljima, a ovdje smo bili u ovolikom broju predstavnici svih braniteljskih udruga i sve populacije. I mi smo tu ukazali da je to zakon dobar i da moramo krenuti u smjeru da donesemo taj zakon. Što je od njega posle bilo, što ga je neko donio, svim županijama bila javna rasprava i gdje je nestao taj zakon, ja na to pitanje ne mogu dati odgovor. To je pitanje za gospodina Vukarevića, federalnog ministra koji je pripremio taj zakon, nikad nije ugledao vladu, niti parlament.